Ovogodišnji Eko Camp Bellu započeo je petak 24. svibnja, posljednji nastavni dan maturanata. Prvi gosti stigli su nam u popodnevnim satima, a okupljanje je započelo u Katoličkoj gimnaziji. Odatle smo prvo obišli školu, pa grad Požegu i razne znamenitosti, Dijecezanski muzej i katedralu Svete Terezije Avilske, kroz koje nas je provela profesorica Vera Čužaj Abramović. A na kraju smo posjetili Požešku gradsku kuću. Nakon obilaska grada, svi su se zaputili u Veliku u dom Svetog Augustina, gdje su se smjestili u svoje sobe. Poslije večere, učenici pojedinih škola predstavili su se jedni drugima prezentacijama koje su unaprijed pripremili za tu prigodu. Ovogodišnji je kamp proveden sa naglaskom na ekumenizam, te su za svaki dan pripremljene aktivnosti za rad u grupama religijske tematike. Tako su prvi dan učenici govorili o sličnostima i razlikama između religijskih pozadina svojih škola koji je vodila naša organizatorica i profesorica Milena Škoda. U subotu ujutro započeli smo obilazak Papuka. Obišli smo stanište Ivanskog rovaša kroz koje nas je provela naša bivša učenica i djelatnica adrenalinskog parka Ana uz pratnju profesora Josipa Labera i Martine Franjić. Nakon ručka o prirodi spustili smo se prema kampu Duboka, gdje smo planirali smjestiti se u šatore, no loše nas je vrijeme spriječilo te smo se vratili u dom. Ali unatoč tome zabavili smo se u sportske i društvene igre te pjevanjem uz logorsku vatru. Subotnja tema radionice bila je briga za zajednički dom, koju je provodila profesorica Katarina Soldo-Bučina. U nedjelju smo se zaputili na Velički stari grad, o kojem su nam naše učenice Dina i Anđela rekle nekoliko zanimljivosti, a na povratku smo se zabavili u adrenalinskom parku Duboka. Zatim je došao vjeroučitelj velečasni Tomislav Dokoza, te smo s njim imali raspravu na temu zajedničko proglašenje bratstva svih ljudi. Dan smo završili svetom misom u crkvi Svetog Augustina. Predzadnji smo dan posjetili Kutjevo, gdje smo prvo obišli crkvu rođenja Blažene Djevice Marije, a o povijesti crkve govorio velečasni Karlo Topalović. O svom rodnom gradu, Kutjevu, pričao je profesor Miroslav Paulić, koji je i predvodio radionicu o hrani i piću u religijama. Obišli smo zatim kutjevačke podrume i isprobali nekoliko različitih vrsta vina. Nakon toga posjetili smo kutjevački dvorac grofa Turkovića, a kasnije i vinograd veleučilišta u Požegi, gdje su nas njihovi djelatnici srdačno ugostili i spremno odgovorili na sva naša pitanja. Pri povratku u Veliku zaputili smo se u Aquapark Šuma, gdje smo sunčano popodne proveli igrajući sportove i kupajući se. Dan smo završili raspravom na temu odjeća o službi različitih religija, koji su vodili Ena Podobnik i Noa Sertić, uz pomoć profesora Stefana Bunjevca. A večer smo proveli u igri i druženju u kojem smo se svi međusobno još bolje upoznali. Ovo mi je prvi put na nekom kampu i jako mi je lijepo i zanimljivo. Malo je naporno zato što smo dosta planinarli, ali nekako ne razmišljam puno o tome zato što su drugi sudionici jako zanimljivi, zabavni, druželjubivi. I jednostavno bi svima preporučio da probaju da dođu na ovaj kamp zato što je jako lijepo. Iskreno mislim da ovaj kamp baš super jer sam upoznala neke baš predobre ljude s kojim nadam se da ću sad baš dobra prijateljica. Vidjela sam Požegu i iskreno nikad nisam ranije bila u Požegi, baš je predobar grad, ono baš mi se sviđa i Katolička gimnazija i Papuk, planinarenje i sve to bilo je baš predivno iskustvo. I kad bi se bilo kome drugom pružila ta prilika, definitivno bi preporučila. Pa bilo je jako zanimljivo, upoznao sam puno novih prijatelja. Da. Ja se slažem sa Rokom, prošli smo razne lokacije, dosta je poučno, potičemo vjersku toleranciju. Ekologiju. Slopio sam razna nova prijateljstva, tako da svim ostalima bi preporučio da dođu. I posjeti ovaj kamp sljedeće godine.
Dobar dan, ovdje Dina Podobnik. Alen Perić. Ja ću vam pokazati svoj skriveni talent. Let's go, let's Idemo go! Idemo četiri imena ženska hrvatska koja ne završaju na slovo A. Ja sam onda našla tu novu prijateljicu koja je normalna. A sada ispravo sve. Ivana i ja se družimo normalno. Malo je svježe, mogla bi ovu čaknu. Ja bio predomar, ja neću. That is it for today. Like, share, subscribe and see you in the next video.